gledat, možda su računata sa drugčijeg aspekta poslova. Prema tome, očekujemo 22. i vjerujem da će biti sve napravljeno, da će uredba biti donesena na zadovoljstvo i djelatnika zaposlenih u državnoj službi i na zadovoljstvo Vlade Republike Hrvatske, dakle prvenstveno naših članova. Ako ne bude tako, jesu li spremne na akcije, bilo prosvjede, štrajkove? Pogledajte, što se tiče prosvjeda, štrajkova ili bilo kakvih drugih industrijskih akcija, naravno tu su mogućnosti uvijek otvorene, ali ne vidim razloga za neku histeriju što neki drugi sindikati javno ispoljuju iz vrlo jednostavnog razloga, ali ipak bi se trebali dogovoriti. Mislim da do takvih akcija neće doći. Poslala je poziv za otvaranje kolektivnih pregovora koji smo se dužni odazvati. Mi smo se odazvali i razgovaramo o usklađenju. Što će biti po tom pitanju, vidjet ćemo. Želim nešto reći o zakonu o plaćama. Ja to uvijek kažem, to je pozitivna stvar u Republici Hrvatskoj, jer omogućuje radnicima da napreduje neovisno bilo kome, znači isključivo temeljem svojih rezultata rada. To je pozitivna stvar što se tiče koeficijenata. Znači, to je jedan preveliki obiman posao za kojeg nije bilo dovoljno vremena. Znači, i siguran sam kad se donesu uredbe da će ostati stvari koje neće biti dobre, ali smatram da je treba čim prije donijeti, jer 99,5% ljudi će dobiti povećanje plaće. Znači, svi prigovori koji dolaze odnose se na načelo diskriminacije unutar sustava. Znači, to ćemo razraditi. Ja smatram osobno, kad se uredba donese, a treba se čim prije donijeti, da se treba ostaviti jedan period poslije da se to još jedanput sve prođe. I ako ima onih stvari koje treba ispraviti, ispravi se i da se konačno stavi točka na i što se tiče politike plaća u državnom i javnom službama. Hvala.